Glava treća. Teško grad u Krvničkom, sav je pun laži i otimanja, grabež ne izbiva iz njega. Pucaju bičevi i točkovi prašte i konji topoću i kola skaču. Konjanici poskakuju i mačevi se sjaju i koplja sjevaju i mnoštvo je pobijenih i sila mrtvih tjelesa, nema broja mrtvacima. I pada se preko mrtvaca. Za mnoštvo bluda, ljupke bludnice, vješte bajačice, koja prodaje narode svojim bludom i plemena vraćanjem svojim. Evo me nate, govori Gospod nad vojskama, i uzgrnuću ti skute tvoje na lice i pokazaću narodima golotinju tvoju i carstvima sramotu tvoju. I bacit ću na tebe gadove i naružit ću te i načinit ću od tebe ugled. I ko te god vidi, bježaće od tebe i govorit će, opust je Niniva, ko će je žaliti? Gdje ću tražiti one koji bi te tješili? Jesi li bolja od dno Amona koji ležaše među rijekama, optočen vodom, kojemu prednja kula bješe more i zidovi mu bjehu more? Jačina mu bješe Etiopska zemlja i Egipat i narodi bez broja. Futeji i Libijci bjehu ti pomoćnici. I on bi preseljen otide u ropstvo i djeca njegova biše razmrskana po uglovima svih ulica. I za glavare njegove bacaše ždrijeb i svi vlastelji njegovi biše okovani u puta. I ti ćeš se opiti i kričeš se i ti ćeš tražiti zaklon od neprijatelja. Svi će gradovi tvoji biti kao smokve s ranim urodom. Kad se tresnu, padaju u usta onome ko hoće da jede. Eto narod su ti žene usred tebe. Neprijateljima će tvojim biti širom otvorena vrata od zemlje tvoje. Oganj će proždrijeti prijevornice tvoje. Nahvataj sebi vode za opsadu, utvrdi ograde svoje, uđi u kao i ugazi blato, opravi peć za opeke. Ondje ćete proždrijeti oganj, mač ćete isjeći, izješćete kao hrušt, neka vas je mnogo kao hrušteva, neka vas je mnogo kao skakavaca. Imaš trgovaca više nego što je zvijezda na nebu, hruštevi padoše pa odletješe. Glavari su tvoji kao skakavci i vojvode tvoje kao veliki skakavci koji padaju po plotovima kad je studeno, a kad sunce grane odlječu i mjesto im se ne poznaje gdje bjehu. Zadrijemaše tvoji pastiri, care asirski, polijegaše junaci tvoji. Narod se tvoj rasprša po gorama i nema nikoga da ih zbere. Nema lijeka polom u tvom, ljuta je rana tvoja. Kogod čuje glas o tebi, pljeskaće rukama nad tobom, jer koga nije stizala zloča tvoja jednako.